Dobar dan gledateljima ABC portala. Evo nalazimo se u Mokrom i u tijeku su pripreme za nadolazeći festival koji se održava u subotu i nedjelju. Iza mene ovdje možete vidjeti mjesto gdje će biti jedan dio legionarskog kampa gdje očekujemo blizu 40 šatora i nekih 130 do 140 ljudi koji će doći iz 4 države, BiH i 3 susjedne države, te ovdje jedan dio lokalnih ljudi iz Mokrog, iz Širokog Brijega, povrh toga. I prvotni koncept koji smo mi zamislili ovdje na ovim čajerima je bio taj da ćemo imati nekih 15.000 kvadratnih metara sadržaja i još nekih 15.000 kvadratnih metara parkingnog prostora. Ali kako je se baš pokazao povećan interes za ovim našim festivalom, koji je prvi na ovim prostorima takve vrste, mi smo to iz dana u dan širili, tako da trenutno cijeli sadržaj će se odvijati na gotovo nekih 30.000 kvadrata, dok će parkinga biti i više od 30.000 kvadrata. Sada prolazimo kroz dio koji je ulaz s jedne strane, s ove strane će biti 3 velika parking, hajmo reći, mjesta koja će sadržavati blizu 15.000 kvadrata. Ovdje već vidimo prve kućice gdje će biti hrana po rimskoj recepturi. Ovdje s moje lijeve strane imamo opet kućicu gdje će biti hrana, dolje naniže također. Na ovom dijelu će biti rimska taberna, kao i ovdje. Ispod dolje ćemo imati rimski vrtić, strelčarstvo za djecu. Naniže od toga imamo konje, jahanje za djecu koje će biti besplatno kao i ostalih 30 sadržaja koje ćemo nuditi u ovih 30 zona. Malo niže možete vidjeti dio gdje će biti domaće životinje i tu ćemo skupiti bar nekih 7-8 autohtonih vrsta koji su obitavali ovdje u Hercegovini, će biti prikaz za djecu i sl. Sad, ovdje u ovom dijelu ćemo imati slatki i slani program. Pored kućice onamo će biti Rimljani iz Gradiške koji će doći uveličati ovaj dio povijesnim autohtonim rimskim nošnjama i odorama. S druge strane imamo radionice koji će u ovom dijelu biti 5. I što se tiče toga, tu ćemo imati radionicu slikarstva, imat ćemo radionicu slamarstva, radionicu izrade mačeva, radionicu antičkog preživljavanja u prirodi antičkim vještinama. I imat ćemo također tu dio gdje će biti oslikavanje štiteva. I sad, pored toga imat ćemo radionicu keramike, odnosno grnčarstva, grnčarije. Imat ćemo i još, ukupno će biti oko 10 radionica što tiče tog dijela. Na mjestu gdje sad stojimo će biti foto i video zona, koja će biti dosta zanimljiva, pogotovo za mlađe generacije. Onda kako idemo dolje niže će biti jedan dio, ajmo to nazvati nekako beauty dio. Tu će imati frizure, ukrašavanje kose, imat ćemo najam haljina koji će biti također besplatan, imat ćemo izradu vijenaca za glavu, odnosno za sve prisutne koji budu želili. Onda ćemo dalje imati taj glavni događaj. Znači sav sadržaj kreće od 16 sati, odnosno 4 popodne. A glavni program ide od 19 sati, odnosno 7 i trajaće nekih 2 sata. I on će uključivati defile legionara, Dioklecijanovih iz Splita. Pored toga će uključivati i bubnjare rimske, odnosno rimske provincije Afrike, koji dolaze iz Sarajeva. Imat ćemo tu vatreni show iz Hrvatske, imat ćemo borbe gladijatora, a imat ćemo i dječju legiju, koja je tu autohtona, dječja legija iz našeg sela, iz Mokrog, gdje je 24 mladića od dobi 5 do 10 godina, već uvježbava danima, već 2 tjedna svoje nastupe i pored njih, pored tih nastupa, oni će biti obučeni u te tradicionalne rimske odore i imat će povijesne replike mačeva i štiteva, kao i kaciga. Pored toga ćemo imati vatreni show, ljudi koji dolaze iz Hrvatske, koji znaju odlično raditi svoj posao i kada noć padne u 9 sati, on će izvoditi svoj dio. Odmah iza toga
završava se program za djecu početkom logorske vatre, odnosno priča oko logorske vatre, gdje se djeca skupiti oko naših naratora i gdje će oni slušati drevne priče povezane i za Mokro i Mokriskih, ali i Hercegovinu generalno kao i za rimski dio. Onda kreće taj dio večernji rezerviran za malo neku opušteniju etno povijesnu glazbu. Prva večer to će biti etno skupina Čuvarice i Duo Tempera, a drugu večer ćemo imati Klapu Grgu koja onako već je nastupala u Mokrom na našem adventu i klapska je pisma, ali ljudi stvarno znaju napraviti divnu atmosferu. Onda ide program koji je za mlade partijanere, a i sve ostale starije koji se osjećaju mlado. Dakle, negdje oko 10:30 na večer, prvu večer nas zabavlja DJ Zvone, a drugu večer DJ Šiko. I to će potrajati negdje, ne znam, do 1, maksimalno 2 sata, ovisno o mogućnostima. Iza nas se nalazi plato koji će postati arena gladijatorska, gdje će biti borbe gladijatora i se odvija glavni događaj. Odmah iza borbi gladijatora gdje vidite onu nakupinu bala i mnoštvo djece, tu će biti bacanje sjekire, pored njega će biti bacanje bala, natjecanje u bacanju bala koje je polučilo baš dosta interesa i ima puno prijavljenih osoba za taj dio natjecanja, iako smo napisali da ne primamo prijave da će se odvijati na licu mjesta, ali ljudi žele osigurati svoj termin, a naravno bit će onako kako smo napisali. E sad, s ove strane ovdje vidimo jednu parcelu gdje će biti nekih 18 paviljona, gdje će se razni izlagači prirodnih materijala, rukotvorina ili domaćih proizvoda izlagati svoje proizvode, a iza njih je nekih 15 do 20 tisuća dodatnog parkinga kojem se prilazi direktno s magistralne ceste i koji će biti vjerojatno najposjećeniji parking i odmah na ulazu ćemo tu imati informativni štand gdje će se primati ove letci s uputama, pošto je ovo baš velik prostor, mi smo napravili jednu brošuru koja sadrži 6 stranica na kojem će biti detaljno objašnjeno što možete vidjeti na kojem dijelu ovoga terena, u koliko sati, kada završava, što je program za koga i slično. E sad, sve se plaća zlatnicima. Jedan zlatnik je ekvivalent 2 marke. Kad kažem sve se plaća, mislim na proizvode koje nosite sa sobom, poput hrane i pića i rukotvorina koje ovdje kupite. A ovaj zabavni sadržaj, kao što sam naveo, besplatan, isto kao što je i parking besplatan, isto kao što su i ulaznice besplatan. Mi potrudili smo se izaći maksimalno u susret svim posjetiteljima i imamo baš istog razloga i zbog naše snažne marketing kampanje dosta najavljenih posjeta diljem države Bosne i Hercegovine, kao i Hrvatske, Crne Gore i Srbije. Čak se neki iz Makedonije najavili, što mi imamo informaciju. E sad, što se tiče ovdje ovoga informativne table i zlatnika koje sam spomenuo, odmah na ulazu će biti mjenjačnica gdje se može zamijeniti novac za zlatnike, no diljem festivala će biti još nekoliko mjenjačnica gdje će moći mijenjati novac za zlatnike. Ja se potrudio dočarati vam jedan dio sadržaja koji sam sad uspio u ovih nekoliko minuta izbiflati, što se kaže, na pamet, ali naravno tu je 30 i još koji sadržaj koji će biti dostupan, a vi kao što možete vidjeti, vrijedna ekipa Mokrana radi danonoćno na pripremi terena i scenografije i sada nam slijede 3 najudarnija dana kada se moramo maksimalno pripremiti da to sve izgleda kao što smo mi zamislili. Prva je godina, mi smo zapucali visoko, što se kaže, ali ćemo se potruditi da svi koji dođu odu jako zadovoljni sa baš dobrim doživljajem i puno nekih emocija nakupljenih i željom da se vrate i dolu. Zato posjetite nas i budite nam dragi gosti ove subote i nedjelje u Mokrom. Vrlo jednostavno dođi do nas, samo ukucajte Google Maps ili na Google Rimski dani u Mokrom. Možete čak ukucati Rimski dani parking 1, parking 2, sve je dostupno na Google Mapsu, sve smo postavili i odveće vas vrlo lako, a tu je naših 15 redara koji će vas smjeravati na prazno parking mjesto. Inače moram pripomenuti da će tijekom subote i nedjelje biti aktivno preko 100 volontera iz dubokog Mokrog, a mnoštvo od njih već danonoćno sudjeluje ovdje i već smo imali prije 2 mjeseca prve pripreme i stalno se nešto radi što tiče toga. Tako da ovom prilikom želim zahvaliti svim Mokranima i svim onim koji su sudjelovali na bilo koji način, kao i sponzorima i partnerima
svima koji su poslali i poruku podrške. Vidimo se u Mokrom 2. i 3. kolovoza od 16 sati.